premijer Andrej Plenković održao redovni sastanak sa županima. Ivanić grad ove godine slavi svoj 150. rođendan. Nesnosan smrad gnojiva muči stanovnike Prudnica. Održan izborni sabor Udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata u Zaboku. Otvorena nova izložba u Etnografskom muzeju u Zagrebu. Poštovane gledateljice i gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. U Zagrebu se održao sastanak predsjednika vlade Andreja Plenkovića sa svim županima, gradonačelnikom grada Zagreba, predstavnicima udruga gradova u Republici Hrvatskoj i Hrvatske zajednice općina. Premijer je izrazio nadu da će ovakvi sastanci postati praksa, te kao temeljni cilj naveo ravnomjeran razvoj Hrvatske i demografsku revitalizaciju zemlje. Na održanom sastanku premijera sa županima u Zagrebu raspravljalo se o suradnji vlade s jedinicama lokalne i područne samouprave, prioritetima nacionalnog plana oporavka i otpornosti te novom višegodišnjem financijskom okviru. Bilo je govora i o programiranju višegodišnjeg financijskog okvira, o strateškim dokumentima, tu su također uključeni župani, radne skupine koje rade na tim dokumentima, koji rade na programiranju, koji su potpunosti u to uključeni. Posebno pozitivno jeste činjenica da je ova nova omotnica još izazovnija. Izazovnija je kako po financijskim sredstvima, ali jasno tako po potrebitoj domaćoj komponenti. Komponenti koje upravo gradove i općine i županije moraju same iznalaziti i tražili smo dodatne modalitete kako bismo iznašili i bili svjesni i spremljeni izazove koji su pred nama. Jedna od glavnih tema sastanaka bila je daljnja dinamika kampanje cijepljenja i koordinacija aktivnosti koje se odnose na suzbijanje epidemije te pripremu turističke sezone. Toga smo željeli aktualizirati trenutak koji se odnosi na cijepljenje, navesti svima jasne naše ciljeve, ali isto tako konstatirati ono što je manje više poznato, a to je da određen interes za cijepljenje u ovom trenutku opada. Neke važne teme koje se tiču županija nominirane su već za naredni sastanak sa premijerom, kao što su sustav gospodarenja otpadom i problem javnog linijskog prijevoza. Ivanić grad ove godine slavi 150. rođendan. Kako su građani obilježili Dan grada i zašto je važna 2071. godina i što Ivanić grad sprema na jesen, doznajte u prilogu naše novinarke Maje Kuzelj Grgić. Ove godine Ivanić grad slavi okruglu 150. obljetnicu otkako je dobio status grada. Povodom Dana grada 8. lipnja Udruga Prijatelji Baštine i grad organizirali su u parku zakapanje vremenske kapsule koju će njihovi potomci otvoriti za 50 godina. Gdje su mnoge gradske institucije zapravo položile u ovu kapsulu ono što su smatrali da je najvažnije, da je najbitnije iz njihovog segmenta i pričekat ćemo 50 godina otvoriti nakon toga kapsulu, vjerojatno neke nove generacije i to će biti živi dokaz svega onoga što mi danas živimo. Nakon svečanosti u Parku hrvatskih branitelja okupljeni su razgledali izložbu radova građana u obližnjem muzeju Ivanić-Grada. Muzej je pozvao sve zainteresirane da pošalju svoje radove ili neke fotografije, crteže, slike, literarne radove, dakle bilo što je recimo njihova posveta gradu. Izložbu možete pogledati do kraja lipnja, a s obzirom na to da je riječ o velikoj obljetnici, na jesen grad planira još veće slavlje. Svečana sjednica Dana grada povodom obilježavanja 150. godišnjice bit će održana 13. listopada. Evo već mogu sad i najaviti da će gostovati ansambl Lado i da ćemo uz jedan specifičan program na dostojan način tu godišnjicu obilježiti. I to ćemo popratiti, a dodat svim građankama i građanima Ivanić grada čestitamo Dan grada. Mještani Prudnica već dugo vremena muku muče s nesnosnim smradom koji se širi iz Vrbine. Naime, netko uporno već godinama odlaže pileće gnojivo u blizini lokacije gdje bi u budućnosti trebao niknuti autokamp. Nakon što su dugo godina imali probleme s plivinim ispustima, mještani Prudnica ponovno moraju ispaštati zbog neugodnih mirisa koji se šire s ilegalnog odlagališta gnoja. To je nekakav gnoj od pilića, od nečega,
Ne znam. To smrdi, to je užas. To kad je pritisak, to sve ide u kuće tam. Ne mre, na dvorištu ne mrem sediti, ne mrem niš. Ko to traje već? Ma to traje već 2-3 godine, 4 godine. I već je bilo po cesti tam, sve mu je curilo van, pa je vatrogasci su dolazili, prali to cijelo popodne i tako. Ne? I uporno dalje vozi. Pliva nije kliva? Ne, pliva nije, nema s tim niš plivat. To nema pliva s tim ni, ama baš ništa. Dosadašnje prijave nisu rezultirale pronalaskom krivca. Smo isto pripremili mail komunalnom redaru da pošaljemo, poslikali jesmo i poslaćemo naravno, kao što radimo sa svim divljim ili odlagalištima, deponijima, tako budemo i s ovim. Normalna stvar. Nije ovo problem koji je tu od jučer, ovo je već neko vrijeme ovdje, javljeno je već. Ovo je jedna velika, ajmo reći, ekološka bomba. Nije baš zgodno biti ovdje, jest da je to malo udaljeno od ovoga, od mjesta, ali to nije razlog da se ovo odlaže ovdje, naravno. Koliko sam vidio, to su privatne parcele. Ne znam ko to odlaže, nisam ovoga upućen, ali nisam upoznat s tim, ali definitivno mislim da je to jedan veliki problem i da bi se to trebalo riješiti. Prema najavama, u blizini ove lokacije trebao bi se raditi autokamp, no dok se ovaj problem ne riješi, veoma je upitno tko bi imao interesa za tako nešto. U prostorijama DVD-a Zabok održan je izborni sabor Udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata Republike Hrvatske. Ova udruga Centar je znanja za društveni razvoj u području unapređenja kvalitete življenja hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata, a saboru je prisustvovala i zamjenica župana Jasna Petek. Zbog povoljnije epidemiološke situacije u prostorijama DVD-a Zabok u fizičkom je obliku održan izborni sabor Udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata. Predstavili su projekte i programe na kojima su radili u proteklom mandatu, ali i izglasali svoje predstavnike za idući mandat. U saboru je prisustvovala i zamjenica župana Jasna Petek, koja je pohvalila kvalitetnu suradnju Udruge hrvatskih dragovoljaca sa županijskim tijelima. Osim što brinu i skrbe o članovima svoje udruge, oni isto tako nam vrlo kvalitetno rade u mnogim našim odborima, povjerenstvima, savjetima i na tome im hvala i daju svoj doprinos da je život ovdje u Krapinsko-zagorskoj županiji kvalitetniji i bolji. U svom idućem mandatu udruga nastavlja provoditi programe i surađivati na projektima čiji je glavni cilj poboljšanje kvalitete života hrvatskih branitelja. Igračke igre, dječji filmovi i lijepe uspomene na bezbrižno doba djetinjstva. U Etnografskom muzeju grada Zagreba postavljena je izložba Igračke djetinjstvo zauvijek, koja nudi vremeplov igračaka u Hrvatskoj, ali i u svijetu. Zagrebački etnografski muzej svoje posjetitelje vodi na putovanje u prošlost, točnije u veselo doba djetinjstva. Ondje je otvorena izložba Igračke djetinjstvo zauvijek, koja i velikima i malima želi približiti tradicijske, umjetničke i tvorničke dječje igračke nastale u Hrvatskoj od 19. stoljeća do danas. 1919. godine u svom fundusu počinje prikupljati dječje igračke i imamo danas lijepu dvije zbirke dječjih igračaka. Krapinsko-zagorska županija bila je partner ovog projekta, jer upravo iz ovog kraja dolaze unikatne jedinstvene ručno izrađene igračke koje su 2009. godine uvrštene u UNESCO-ov popis nematerijalne kulturne baštine. Majstore koji izrađuju drvene igračke čuvamo ko kap vode na dlanu, jer mislimo da izuzetno važnu stvar rade za ne samo županiju, nego i za cijelu Hrvatsku. Ovaj projekt obuhvaća ukupno 12 izložbi, dvije etnografskog muzeja i 10 gostujućih koje će se izmjenjivati tijekom godinu dana. U sklopu stalnog postava zbirke izvan europskih kultura postavljena je izložba Igrom oko svijeta, u kojoj su istaknute zanimljive igračke namijenjene djeci različitih kultura svijeta, od Azije, Južne Amerike preko Afrike do Australije. Mislim da će i ovaj dio koji prikazuje igračke iz raznih dijelova svijeta nekako pridonijeti tome da igra je uistinu univerzalna, pa onda u tom smislu će sigurno izaći bogaćenje. Izložba je za sve posjetitelje otvorena do 22. svibnja iduće godine, a i veliki i mali posjetitelji moće uživati u interaktivnim čarima izložbe kroz igru i razne dječje filmove.
Dragi gledatelji, od danas Televizija Zapad emitira signal iz svog studija koji se nalazi u Zaprešiću. Televizija Zapad je napravila veliki tehnološki iskorak te se od danas može emitirati program u Full HD rezoluciji. Veliki je to uspjeh za našu ekipu koja se svakodnevno trudi sadržajem približiti gledateljima na području Krapinsko-Zagorske županije, Zagrebačke županije i grada Zagreba. Emitiranjem programa iz vlastitog studija putem odašiljača koji se nalazi na Sljemenu, program TV Zapada je dostupan na području na kojem živi gotovo 1,2 milijuna ljudi. Poštovane gledateljice i gledatelji, došli smo do kraja i današnjih vijesti. Pratite nas ponovo sutra u 12 i 17.30. Do tada, lijepi pozdrav!